U Jajcu je obilježena 23. obljetnica vojno-redarstvene operacije Maestral i oslobađanja Jajca i Dobretića. Zastava hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini se kao i tog 13. rujna 1995. godine zavijorila na tvrđavi. Obilježavanje je započelo svečanim mimohodom veterana sa zastavama ratnih postrojbi hrvatskih snaga, nakon čega je uslijedila sveta misa koju je predvodio provincijal Bosne Srebrene fraj Jozo Marinčić. U središnjem dijelu programa položeni su vijenci na spomen obilježju poginulim braniteljima. Svečana akademija u Domu kulture započela je pozdravnim govorima predsjednika braniteljske udruge 13. rujen Jajce i predsjedatelja općinskog vijeća Jajce. Mnoge druge postrojbe, posebno iz središnje Bosne, također su dale veliki doprinos i podnijele veliku žrtvu u obrani Jajca 1992. godine. Danas, kada se sretnemo na obljetnicama važnih događaja, s istim žarom pričamo o oslobodilačkim operacijama i onim teškim trenucima s početka rata. Ponosno ističemo da je naša zastava na tvrđavi bila jedini znak slobode tog 13. rujna. Prostor grada Jajca i okolnih mjesta dočekao je slobodu i poziv svima da se vrate svojim domovima. Na akademiji je nazočio general Hrvatskog vijeća obrane Stanko Sopta, koji je istaknuo kako su sloboda i život krajevskog grada Jajca izrasli na krvi i životima vitezova, te da ih se uvijek trebamo sjećati i zahvaljivati na žrtvi koji su podnijeli za nas. Jajce pamti starohrvatska vremena svoga ponosa i svoje slave, vremena svojih hrvatskih kraljeva u Bosni. No pamti i teška vremena u kojim je utvrda za utvrdom tog slavnog hrvatskog kraljevstva u Bosni šapatom padala. I pamti i strašna vremena svoga zadnjeg kralja i kako je na izdaju smaknut i pokopan tu na Humu ponad grada. U ime predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, Jajčanima se obratio veleposlanik Ivan Del Vecchio, a u ime predsjednika Hrvatskog sabora obratio se zastupnik Božo Ljubić. Šta bi se sa svima nama dogodilo da nismo pobjedili? Jer mnogo ih od nas su se lupali u široka hrvatska prsa, a nisu baš svi stupili nogom u taj čin dokazivanja šta smo i ko smo. Želim istaći i veliku ulogu koju je u konačnom oslobođenju Jajca i okolice i ostvarenju uvjeta za postizanje mira u Bosni i Hercegovini na osnovu međudržavnog sporazuma imala i pružila Hrvatska vojska. Republika Hrvatska je Bosnu i Hercegovinu u svojoj vanjsko-političkoj strategiji označila kao prioritetnu programsku državu, što u sebi sublimira mnogo toga: podršku Bosni i Hercegovini da postane politički stabilna, funkcionalna i prosperitetna država. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Dragan Čović uputio je poruku svim žiteljima Jajca. Nemojte se umoriti nikada od naše povijesti, od naših obilježja. Hrvatski narod živi desetljećima, stoljećima i najznačajniji datumi našeg naroda zapisani su u našu povijest, kazao je dr. Čović. Mi smo još uvijek na prekrincama kada je u pitanju hrvatski narod Bosne i Hercegovine i zbog toga i ove svijeće što smo zapalili tamo. Zato mi je drago da je toliko mladih ljudi bilo. Nek se zna kome smo ih zapalili. Svijeća je, ja mislim, najsnažnija povjesnica realnog života današnjice i onog vječnog života. I njena svjetlost neka nam daje vrlo jasan put kuda trebamo ići u budućnosti, uz onu svu svoju toplinu. Na akademiji je predstavljena knjiga Domovinski rat, pregled političke diplomatske povijesti, te je također otvorena izložba fotografija učenika osnovnih škola.